Dobar dan, cijenjeni gledatelji. Dobro nam došli u našu tjednu retrospektivu svega onoga što se događalo na području grada Vukovara u proteklih tjedan dana. U idućih 20 minuta pozivamo vas da ostanete uz Vukovarsku kroniku. Usprkos i larvicidnim i adulticidnim tretmanima komaraca, Vukovarci ne mogu izići na kraj sa ovom, kako su je nazvali na sjednici gradskog vijeća, elementarnom nepogodom. Bila je to jedna od tema 21. sjednice gradskog vijeća grada Vukovara, a inače riječ je bilo i o ljetovanju na Adi, ali isto tako i o energetskoj obnovi zgrada. Visok vodost, velike količine kiše i visoke temperature idealne su za razvoj velikog broja komaraca. Kada se tome doda da se u kišne i vjetrovite dane ne može provoditi tretiranje, nije teško zaključiti da su ovoga proljeća stvoreni idealni uvjeti za elementarnu nepogodu koja je zahvatila istok Hrvatske. Iako su na vrijeme odradili čak 6 larvicidnih tretmana, Vukovarci su u velikim problemima. Struka kaže, četvrti ili peti tretman bi postigao zadovoljavajući efekat, ali to bi značilo da bi mi evo danas ili sutra trebali raditi taj treći tretman. Naravno, vrijeme i ove godine i ovaj sat jedan neće dozvoliti, bojim se da će proći 8 dana od današnjeg dana kada ćemo imati situaciju još goru nego što smo imali prošli tjedan. Pokušavamo sve doći do zrakoplova ili aviona koji može orošavati šumska područja. Ako bude slobodan, naravno, znači grad Vukovar ne sprječava struku da tretmane ne radi. Znači, mi imamo slobodne ruke za razliku od nekad prijašnjih godina kad se nije smjelo uvijek ni tretirati kad se htjelo. Znači, struka kaže treba tretirati, Zavod za javno zdravstvo kaže treba, struka tada i radi. Međutim, ovo je ravno elementarno nepogodi. Vijesti nisu nikako dobre, no ne postoji puno rješenja koja bi spriječila ovu, kako su je nazvali na sjednici Vukovarskog gradskog vijeća, elementarnu nepogodu. Osim naravno aviozaprašivanja koje ograničavaju brojne zakonske regulative. Druga tema koja je izazvala još više rasprave i polemika jest popularno ljetovanje na Adi. I ovdje kumuje visok vodostaj Dunava, ali još nešto, odnosno netko. Ja se kao klinac sjećam da je preko na toj Adi se igrala i odbojka i nogomet i bili su hamburgeri, služilo se piće, kampiralo se, znači sve to netko doveo u pitanje jednim nerazumnim činom, po meni jednu vrlo pozitivnu priču. Gdje su svi u Vukovarci uživali, gdje su nas pratile evo i nacionalna razina televizije, turističke zajednice, gdje je ta plaža bila birana u top plažama u Republici Hrvatskoj, a sve to temeljem truda, ako ćemo iskreno i realno, prvenstveno članova športsko-ribolovne udruge Dunav, naravno gradonačelnika, dužnosnika, poglavarstva tada i gradske uprave svih ovih godina grada Vukovara, i jednako tako čelnika općine Bač na čelu sa načelnikom, čini mi se da je tad bio načelnik Bogunović, ako se dobro sjećam, 2007. Znači svi su imali dobru volju, čak i ova evo i međunarodna pogranična suradnja, priča, znači sve je štimalo, netko se sad to iz samo njemu poznatih razloga je doveo u pitanje na ovakav način. Apsolutno poštujemo tu zakon, nema niko namjeru ukoliko je to zaštićeni rezervat, a je, dovoditi u pitanje, međutim netko je doveo 100 i više godina prakse gdje je ta Ada služila građanima i posjetiteljima grada Vukovara je doveo u pitanje zato što nije imao takta, nije imao strpljenja, nije imao dobre volje, dobrohotnosti da upozori, da usmjeri na način kako bi to trebalo izgledati, nego je krenio na jedan vrlo ružan način i doveo zapravo cijeli projekt u pitanje. Svih tih godina o ljetovanju na Adi brigu je vodila športska ribolovna udruga Dunav, da bi sada jedan njezin bivši član, sada inspektor iz nepoznatih razloga, odlučio podići prijavu zbog srušenog drveta koje to nije smjelo biti, rekao je gradonačelnik. Mi kao grad ćemo napraviti sve sukladno zakonu i mislim da je nesporno i zakonski da imamo pravo osigurati prijevoz na Adu svakako i mislim da je to neupitno i to ćemo sigurno napraviti kao i do sad sa ŠR Dunav koja se javila jedina na natječaj koji smo raspisali, a sve druge razine usluge čišćenja prostora na Adi, eventualne prodaje pića i hrane ćemo vidjeti, odnosno vidjet će ŠR Dunav na koji način će se prema tome odnositi sukladno odlukama čelnih ljudi i tijela kojima raspolažu. Međutim, apsolutno ostaje taj jedan vrlo, vrlo gorak pokus da
je ta priča da je osobni nekakav interes ili ego dominirao nad općim javnim interesom, da se bilo vrlo, vrlo zločesto. Naravno da to odmah iz druge strane zaziva i sam razmišljam da li da uzvratimo istom mjerom, da li da pokažemo sada zube u kontri pa da tražimo i ostavke određenih ljudi, jer pogotovo u kontekstu spominjanja nekakvih nezakonitih koncesija koje su nepostojeće od strane grada Vukovara. Znači sve je sad to vrlo diskutabilno i kad bi išli uzvratiti okom za oko, mogao bi netko imati jako veliki problema po ovom pitanju, ali ipak sam više zagovornik da stanemo na loptu, da pokušamo ispraviti ono što nije valjalo u sinergiji, u zajedništvu, a ovi što su to zakuhali neka se pitaju kako i zašto će u buduće prolaziti ulicama grada Vukovara i što će ljudi misliti o njima. Osim toga, rečeno je kako ove godine vjerojatno neće biti ništa od energetske obnove obiteljskih kuća. Mogu reći da je taj natječaj maknut iz indikativnog plana, dakle na ministarstvu ga više nema. Kao takav, dakle nije u planu provedbe. Ono što sam iz neformalnih izvora, iz nekakvih razgovora saznala, je da se to planira financirati ipak iz nacionalnog proračuna, da će se svi obrasci koji su bili namijenjeni ovom projektu morati mijenjati, jer više neće dakle ići na europske fondove. Ono što je bilo prepoznato kao problem, zapravo je činjenica da bi svaka fizička osoba koja bi išla na taj projekt morala prijavljivati projekt preko e-fondova. Ljudi zato trenutno nisu osposobljeni, ne znaju, tu bi nastala velika, pretpostavljaju velika zavrzlama, tako da najvjerojatnije ono što ja znam i što mi je rečeno da će to možda ići iz nacionalnog dijela, ali sigurno ne ove godine. Dakle, pretpostavljaju tamo negdje treći mjesec iduće. Evo. Ako su me slagali, slagala sam i ja vas, to je ono što sam iz neformalnog razgovora saznala. No, dobra je vijest da će se krenuti s obnovom 22 dvodomke u Borovom naselju, prvih 6 već ove godine. Zahvaljujući državnom tajniku Središnjeg državnog ureda za obnovu i stambeno zbrinjavanje, gospodinu Nikoli Mažaru, smo uspjeli ubaciti svih tih 22 objekta u plan obnove. U ovoj godini bi 6 njih trebalo biti, na njima bi trebala započeti obnova. Mislim da svi građani koji su prolazili tim potezom da su vidjeli da su u tijeku raščišćavanje na dva objekta u ulici Vile Velebita i Domovinskog rata, ili Ante Starčevića, više nemojte me držati za riječ. Raščišćavanje upravo na prva dva objekta čija obnova kreće kroz koji dan. Tako da se nadam da ćemo u mandatu ove vlade, odnosno do parlamentarnih izbora, 50% tih objekata zapravo što obnoviti, a što započeti njihovu obnovu, naravno u suradnji sa uredom i preko državnog proračuna. Također bit će uklonjeno i staro atomsko sklonište na Olejnici, te uređen dodatni parking pokraj bazena s obzirom da su postojeći kapaciteti nedovoljni. Malo je poznato kako svoje početke ratnog turizma Vukovar može zahvaliti upravo Udruzi hrvatskih logoraša srpskih koncentracijskih logora, koja je prva osmislila i napravila spomen sobu. Sada najavljuju kako će praviti i nove, do sada nepostojeće turističke simbole, a jedna od njih trebala bi biti i trijumfalna vrata. Ovo je maketa, možda budućeg, a u tom slučaju ujedno je najvećeg vukovarskog spomenika posvećenog braniteljima i obrani toga grada. Nastala je prema zamisli predstavnika udruge bivših logoraša, a autor je u njezinoj izradi pogodio sve što su oni zamislili. Nama je želja da napravimo ovakav spomenik, kao što je ovdje vidite stručnu maketu našeg profesora Miroslava Arcića, koji je to ostavio. Znači, to su vam kako branitelj stoji iznad grada Vukovara, vidite kvelbove ove koji su napravili, mi bi napravili takvim kvelbovima, mi bi napravili bi branitelje koji bi taj cijeli kompleks bio visine 12 metara, s tim da bi se u postamentu bilo to negdje do 6 metara i 6 metara bi bio branitelj. Jednostavno sa takvim jednim postom mi bi podigli još 20% dolaska ljudi, obilaska grada Vukovara kao turistička meka vezano za događanja koja se dogodila 1991. godine na prostoru grada Vukovara i istočne Slavonije. Budući spomenik vukovarskom branitelju stajao bi oko 2 milijuna kuna, pa iako je puno, manji su im problem novčana sredstva, jer donatora bi se našlo, nego im planove usporavaju suglasnosti i administracija. Ideja o spomeniku datira iz vremena kada je gradonačelnik Vukovara bio Sabo.
nije, kažu, bio sklon ovom projektu za razliku od sadašnje gradske uprave. Nismo dobili suglasnost od grada Vukovara prije jedno 5-6 godina. Moramo nanovo napraviti projektnu dokumentaciju i tražiti dozvole. Nama je bitno da mi dobijemo suglasnost od grada, institucija gradskih. Mislim, gradonačelnik je isto za tu soluciju da se to napravi i mi smo to razgovarali već o tome. Lokacija za gradnju nije utvrđena, ali voljeli bi da to bude na početku četverotračnog ulaska u grad. Ne odustajemo od toga, mi ćemo to sad napraviti na raskršću, kod kružnog toga skretanja za Vinkovce i iz Vukovara i pravcu Osijeka, tako na tom prostoru ćemo najvjerojatnije ćemo tamo napraviti ta spomen obilježja. Spomenik ne bi bio samo mamac za poglede, nego bi nudio i sadržaje potencijalnim turističkim grupama. I onda bi u tom segmentu dole bi poslagali sve od porculana napravljene oznake svih onih gradova i svih onih jedinica iz kojih su došli ljudi da brane grad Vukovar. Jednostavno da se to, jednostavno sa takvim jednim segmentom oblijepi to da se vidi, pisalo bi šta ja znam, brigada ta, grad taj, odakle su ljudi dolazi, nema to veze, ali mi bi to sve unutra poslagali, s tim bi napročili, ovdje bilo grb Hrvatske države, grada Vukovara i brigade koja je bila nositelj obrane grada Vukovara. Osim toga, namjera je graditi i triumfalna vrata, po uzoru na primjerice Pariška. Bila bi dovoljno široka da premošćuju četverotračni ulaz u Vukovar. 30 metara visok, 40 metara širok i 20 metara širok, a 40 metara dugačak. Tako da bi mogli dvije trake, znači četiri trake, mogli dvije u jednu, dvije u drugu pravcu proći ispod njega, a to bi gore bio kao vidikovac na kojem bi se mogli napraviti krasan restoran i da ljudi koji god dođu ovdje da mogu se popet gore na taj vidikovac, jednostavno da vide Vukovar kao na dlanu. Kao Pariška triumfalna kapija na tom principu, jer to je bitno. Jer vi pogledate, u većini gradova su napravljeno nešto slično kao triumfalna kapija, napravljeno, a mi želimo da napravimo da to izgleda kao Vukovar. S postojećim i novim ratnim spomenicima Vukovar bi podcrtao epitet grada heroja, ali privukao i 20% više turista, smatra Rehak. Za sada, samo u okviru obvezne nastave, ovaj grad godišnje posjeti 40.000 osmaša iz cijele Hrvatske. Vukovarsko-srijemska županija prva je jedinica regionalne samouprave koja je uspostavila suradnju sa Hrvatskim željeznicama i to onu konkretnu ugovorenu o sufinanciranju prijevoza studenata. Nakon potpisivanja toga ugovora, ovih dana taj ugovor dobio je i nekoliko dodataka koji se odnose na ljetne mjesece. Župan Vukovarsko-srijemski i predsjednik uprave Hrvatske željeznice putničkog prijevoza potpisali su danas dva dodatka ugovora o sufinanciranju troškova javnog prijevoza vlakom redovnih studenata, ali i srednjoškolaca s prebivalištem na području ove županije. Jedan dodatak ugovora tiče se prijevoza redovitih studenata na način da smo za ovo ljeto u dogovoru sa županijom osigurali jednu povoljnu ponudu za studente. Postoji izravni vagon od Vinkovaca do Splita kao takav i bit će omogućeno prijevoz studentima samo po cijeni od 50 kuna u jednom smjeru. Naravno, županija sufinancira jedan dio iznosa u toj cijeni, inače akcijska cijena je, što se tiče HŽ putničkog prijevoza, za prijevoz od Vinkovaca do Splita po cijeni od 150 kuna. Do sada su studenti mogli besplatno koristiti i jedan prijevoz mjesečno do Zagreba, te dva mjesečno do Osijeka i Slavonskog Broda. Pored toga, županija će i dalje sufinancirati prijevoz studenata i srednjoškolaca u ljetnom periodu koji je pred nama. Drugi dodatak ugovora tiče se prijevoza učenika srednjih škola, znači namjera nam je ove najmlađe kategorije putnika poticati na što veće korištenje prijevoza željeznicom na način da ćemo svim onim učenicima koji su koristili sufinanciranu mjesečnu kartu za prijevoz vlakom od mjesta stanovanja do mjesta škole od 24. lipnja do 30. kolovoza, isto tako uz sufinanciranje županije od 25%, omogućiti potpuno besplatan prijevoz tim učenicima za njihove potrebe tijekom ljeta. Znači, tako da ne budu ograničeni i onemogućeni u svojim putovanjima. Za sufinanciranje prijevoza redovnih studenata s prebivalištem na području županije, Vukovarsko-srijemska županija osigurala je 300.000 kuna. U smislu potpore podržavanju putničkog prijevoza vlakom, željeznicom i ova suradnja između putničkog prijevoza HŽ Hrvatske je suradnja dalja i u buduće mi vjerujem da ćemo sljedeće godine još bolji, kvalitetniji
i financijski teži paket osigurati i za bolje uvjete za prevoz učenika i studenata. Mi želimo popularizirati prevoz vlakom i ekološki najbolji i financijski i mislim da je povoljno. Suradnjom županije i HŽ putničkog prijevoza nastoji se popularizirati željeznički prijevoz i povećati mobilnost studentske populacije u cilju općeg poboljšanja kvalitete života. Sada 400 studenata koristi takvu povlasticu, mogućnost povlaštenog prijevoza sa područja Vukovarsko-srijemske županije. A inače što se tiče srednjoškolaca nije baš zadovoljavajući broj, svega 70 srednjoškolaca koristi sufinancirani prijevoz željeznicom i naravno ovo je uz podršku županije jedna mjera i poticaj kako bi od iduće školske godine naravno što veći broj korisnika, učenika odabrao željeznicu i koristio sufinancirani prijevoz željeznice, budući da će HŽ putnički prijevoz za one učenike koji koriste u dogovoru naravno sa jedinicama lokalne i regionalne samouprave pokušati osigurati dodatne pogodnosti za putovanje tijekom godine. Po ovom uspješnom i prvom modelu Vukovarsko-srijemske županije HŽ putnički prijevoz pokušat će uspostaviti suradnju i s drugim hrvatskim županijama po pitanju prijevoza studenata i školaraca. Već je poznato kako učenici osnovne škole Dragutina Tadijanovića, kada je u pitanju onaj glazbeni odjel, postižu izvrsne rezultate. Nije bilo razlike ni kada je u pitanju ova školska godina koja je za nama, pa su tim povodom i učenike i nastavnike primili gradonačelnik i dogradonačelnica grada Vukovara. Da je Vukovar grad kulture, posebice u glazbenom i plesnom izričaju, iz godine u godinu dokazuju brojni učenici osnovne škole Dragutina Tadijanovića, jer njih više od 200 pohađa glazbeni i plesni odjel pri ovoj školi. Mladi vukovarski glazbenici s pravom su se pohvalili s više od 40 medalja osvojenih na regionalnim, nacionalnim i međunarodnim smotrama na kojima su nastupali pod vodstvom svojih mentora. Nama je iznimno čast da nam je i ukazana ova čast, da nas je grad Vukovar prepoznao kao jedan ključni element u razvoju kulture ovoga grada i da ste nam evo ukazali tu čast da nas danas primite u gradskoj upravi. Došli smo ovdje vam reći da na glazbene odjele osnovne škole Dragutina Tadijanovića možete biti iznimno ponosni, da smo svojim trudom i radom zaista ove godine bili izuzetno marljivi, da smo prepoznati na hrvatskoj glazbenoj sceni kao osnovna glazbeni odjeli pri školi koji su evo u grad donijeli brojne nagrade sa državnih, regionalnih, međunarodnih natjecanja i da je evo to jedan rezultat truda i rada naših profesora i naših učenika koji imaju izniman talent i mogu biti na ponos svome gradu. Dakle, hvala vam na ovom prijemu i hvala vam na svoj potpori koju dajete i pružate radu naših škole i našeg glazbenog odjela i nadamo se da ćemo u sljedećim godinama u različitim projektima, nastupima i radu naših glazbenih odjela biti još bolji i opravdati vaše povjerenje. Čelnici grada Vukovara istaknuli su ovom prigodom kako će se uskoro dodatno urediti zgrada glazbenog i plesnog odjela osnovne škole Dragutina Tadijanovića. Čestitke na ostvarenim rezultatima, na natjecanjima, naravno na trudu i radu koji ste uložili sve ovo vrijeme pohađajući sate u glazbenoj školi, naravno vašim mentorima, profesorima, nastavnicima, također na predanom radu. Nadam se i očekujem, evo kako je ravnateljica govorila, da ćete sa novim uvjetima do kojih bi trebali vrlo skoro doći, koji su i sad već na jednoj dobroj razini, ali naravno da se nadam da će oni biti još bolji. Mi odgajamo djecu, imamo 200 učenika, negdje 25 u plesnim odjelima i 175 učenika u glazbenim odjelima. Znači, djeca sviraju klavir, harmoniku, tamburu, flautu, violinu i gitaru. Planiramo svakako proširiti odjel, odnosno sa još instrumentima, to je kak je gradonačelnik i grad rekao, bit će nam drago da dobijemo tu dvoranu, da možemo održavati svoje brojne koncerte. Ove godine smo imali preko, osim redovnih
božićnih koncerta, glazbeni tjedan smo imali i tak dalje. Imali smo još 40-ak nastupa, znači prepoznati smo od Dubrovnika do Vukovara, bi ja rekao. Bili smo u Dubrovniku, bili smo u Mišu na jednu razmjenu učenika, kako je rekla ravnateljica, imali smo spajanje tri harmonikaških orkestra i ponosni smo na sebe i eto. Koliko nagrada je bilo ukupno otprilike na regionalnim, državnim, međunarodnim natjecanjima? Sve ukupno je bilo 16 prvih nagrada, 18 drugih nagrada i 7 trećih nagrada. Pored natjecateljskih nastupa, mladi su se vukovarski glazbenici uspješno predstavili i na mnogim drugim domaćim i međunarodnim smotrama. Ja sam Lara Šijanović, završila sam treći razred osnovne plesne škole i bila sam na državnom natjecanju i tamo sam osvojila drugu nagradu. A koliko se dugo baviš plesom? 3 godine. Koji su ti omiljeni plesovi? Pa bavim se suvremenim plesom, a uz nastavu suvremenog plesa imamo i nastavu klasičnog baleta. Ja sam Tadija Ivić, imam 10 godina, sviram instrument tamburu sviram i idem na karate kao drugu stvar. Koju tamburu sviraš? Prim. Gdje si nastupio, na kojem natjecanju i kako si prošao? Nastupio sam na državnom, osvojio sam 2. mjesto, išao sam na regionalno i međunarodno i osvojio sam 1. mjesto. Ja sam Nina Vujić, završila sam sada glazbenu školu i 2. razred, sviram klavir, išla sam na natjecanje i osvojila sam 3. nagradu. Pa glazbena škola uistinu godinama već postiže zapažene rezultate. Radi se o mladim talentiranim ljudima koji izdvajaju dio svog vremena, ulažu u sebe, kroz to isto tako ulažu i u naš grad, s obzirom da se njima možemo ponositi kada god nastupaju, ne samo u Vukovaru, nego i izvan našeg grada. Isto tako pokušavamo podržavati sve njihove projekte u skladu sa svojim mogućnostima. Ravnateljica je ispomenula neke, no evo, jedan od njihovih najvažnijih projekata, a to je rekonstrukcija zgrade, i ja vjerujem da ćemo ubrzo, s obzirom da su evo i škole prešle pod ingerenciju grada Vukovara, ubrzo zapravo biti u mogućnosti i isfinancirati taj projekt i pružiti im još bolje uvjete. Iz Vukovarske gradske uprave podsjećaju kako posebno stipendiraju mlade glazbenike koje se odluče na nastavak svog srednjoškolskog obrazovanja. Dakle, grad Vukovar od prošle godine svojom odlukom dodjeljuje stipendije učenicima srednjih škola, dakle deficitarnih zanimanja. Jedno od takvih zanimanja je i srednja glazbena škola. Dakle, svi oni učenici koji upišu srednju glazbenu školu imaju pravo na gradsku stipendiju u iznosu od 400 kuna mjesečno 10 mjeseci. Zajednica gradonačelnika je pozvala i sve mlade glazbenike da se što prije prijave za odlazak na zajedničko ljetovanje školaraca koje ove godine na Velom Lošinju organizira i financira grad Vukovar. I evo nas na kraju. Hvala vam lijepa što ste bili s nama. Budite i idućega tjedna. Do tada lijep pozdrav.